Predstavljamo novi Self Cooking Center. Uređaj Self Cooking Center najinteligentniji je uređaj svoje vrste. On roštilja, prži, peče, pari i učinkovitiji je od svih svojih prethodnika. S manjom uporabom sirovina i manjim gubitkom kod pripreme jela i uvijek uz najvišu kvalitetu jela. Patentirana funkcija High Density Control regulira ravnomjernu i učinkovitu raspodjelu zraka, vlage i topline u prostoru za pripremu jela. Omogućuje pripremu jela ravnomjerne, savršene kvalitete, razinu po razinu. iCooking Control priprema jela onako kako vi želite. Prepoznaje veličinu i količinu punjenja, kao i stanje proizvoda. I zatim određuje idealan postupak pripreme jela. Osmišlja i obavještava vas pritom o svakom koraku pripreme, kako kuha i kad donosi određene odluke. Podrška zahvaljujući našem 40-godišnjem iskustvu kuhanja, uvijek prema regionalnim sklonostima i na jeziku zemlje. iLevel Control omogućuje učinkovito miješano punjenje uz najvišu kvalitetu jela. Prikazuje vam koja jela možete pripremati zajedno, osjeća uvjete prostora za pripremu jela i inteligentno korigira vrijeme pripreme jela. To štedi vrijeme, prostor i energiju. Svaka razina optimalno je osvjetljena LED žaruljama koje štede energiju. Treperenje vam ukazuje koja su jela zgotovljena i koja se mogu izvaditi. Novo trostruko ostakljenje svojom oblogom koja reflektira toplinu dodatno omogućuje manji gubitak topline u pripremi jela, a zahvaljujući sposobnosti čišćenja, savršen pregled na dulje vrijeme. Da, pitanje čišćenja. To obavlja uređaj, kao i uvijek, sam, jednostavno tijekom noći. Funkcija Efficient Care Control prepoznaje stupanj zaprljanja i taloženje kamenca i prilagođava stupanj čišćenja. Tu se usmjeravamo, kao i uvijek, sasvim prema vama. S uređajem koji mijenja svijet. Rational Self Cooking Center. Uvijek u odgovarajućoj veličini.